Lijepi pozdrav poštovane kolegice i kolege, poštovani gospodine predsjedavajući. Jesu li vam poznata ova imena? Martin Josip Kocijan, Krešimir Nežmah, Patrik Pavić, Dorijan Lendvaj, Vito Anić. Da, razumijem i pretpostavljao sam da nisu, pa dozvolite da vam ih predstavim. U kolovozu ove godine prva četvorica osvojila su 4 medalje na Srednjoeuropskoj informatičkoj olimpijadi u Mađarskoj i to Martin Josip Kocijan broncu, Patrik Pavić i Krešimir Nežmah srebro, a Dorijan Lendvaj zlato. Sada su i ponovili te sjajne uspjehe i to na međunarodnom natjecanju Romanian Masters of Informatics, koje se u informatičkim krugovima smatra jednim od najtežih i najzahtjevnijih natjecanja u svijetu. Naša ekipa u sastavu Lendvaj, Pavić, Nežmah i Anić ekipno je osvojila 4. mjesto, a zlatne medalje osvojili su Lendvaj i Pavić, pri čemu je poštovani mladi gospodin Dorijan Lendvaj zauzeo apsolutno 1. mjesto u konkurenciji 200 najboljih svjetskih informatičara. Čestitamo i voditelju tima, profesoru Zagrebačke 15. gimnazije popularnog Mioca, gospodinu Nikoli Dmitroviću. Ponosni smo mi na našu mladost, na ove momke koji su pokazali da ćemo se u budućnosti moći postaviti uz bok informatički najrazvijenijih zemalja svijeta i biti nezaobilazan faktor u kreiranju novih informatičkih i tehnoloških rješenja bez kojih nema kvalitetnog napretka naše domovine, ali i civilizacije u cjelini. Ipak moram postaviti pitanje. Što ćemo kao država učiniti da te sjajne mlade ljude zadržimo u domovini? Kako im omogućiti da nastave svoj profesionalni i ljudski razvoj u Hrvatskoj? Pogledajmo na trenutno stanje IT sektora u nas. Brojne tvrtke ostvaruju značajne uspjehe, kako na domaćem, tako i na sve brže rastućem svjetskom tržištu, no moramo priznati da je za takve uspjehe primarno zaslužan osobni talent, te uz njega nevjerojatna volja, upornost i želja za uspjehom pojedinaca, a ponajmanje organizirani državni poticaji ili dobro osmišljene politike. Tvrtka Infobip postala je prva domaća tvrtka koja vrijedi više od milijardu dolara. Uz nju stoje i ozbiljne tvrtke kao što su Infinum, Q Software, Include, globalno popularni Rimac automobili te još mnogi i mnogi drugi. A posebno bih istaknuo tvrtku koja je nedavno zaokupila pažnju svih nas, tvrtku Defense Code. Naime, njihov vlasnik odbio je nagradu Hrvatske gospodarske komore Zlatnu kunu za najbolji poduzetnički post-startup projekt uz obrazloženje da ne žele sudjelovati u ceremoniji koju organizira za njih nepotrebna organizacija te da se ne daju kupiti kanape sendvičima i čašom pjenušca. Dozvolite da citiram gospodina Carića, suvlasnika tvrtke Defense Code. Komora je takva kakva je, produkt je prošlosti, manjka demokratičnosti i transparentnosti. Ne zanimaju je interesi članstva, nego njihovi vlastiti interesi. Žive odijeljeni od gospodarstva koje predstavljaju jer žive na bazi monopola. Bio bi red, ako komora stvarno misli da vrijedi, da se stavi na tržište s ostalima. Završen citat. Tu bih vas sve u ovoj sabornici, a i hrvatsku javnost ostavio u razmišljanju kako dalje. Moramo biti svjesni da Hrvatska jest turistička zemlja i da treba na kvalitetan način spojiti poljoprivrednu proizvodnju koja će nahraniti milijune turista koji će doći do nas. Ali, samo spoj znanosti i tehnologije uz kvalitetno upravljanje ljudskim potencijalima predstavlja jedini ispravan put prema ostvarenju obrazovane, čiste i bogate Hrvatske. Naša obaveza i dužnost kao saborskih zastupnika je bdjeti nad budućnošću mladih ljudi koji su budućnost svih nas. Naravno, ne samo spomenutih informatičara, robotičara ili programera, nego i budućih sportašica i sportaša, liječnica i liječnika, automehaničara i pekara, pravnika i zidara, tesara, ribara, policajca, vojnika i još mnogih drugih koji žele živjeti ovdje i odgajati svoju djecu u stabilnoj i dobro vođenoj državi u kojoj će svojim radom moći živjeti životom dostojnim čovjeka. I za kraj, zamolio bih vas za jedan veliki poticaj. Oni se prezivaju Kocijan, Pavić, Nežmah, Lendvaj i Anić. Oni su budućnost naše domovine. Možemo im dati jedan veliki pljesak, lijepo vas molim. Hvala vam.